Evo, samo kratka informacija vezana za požarište. Kažem, jučer smo jedan dobar dio posla napravili, s obzirom da je jučer bio jak vjetar, tako da smo prije tog jakog izuzeti fiksirani su pod aparatom i od policije smo dobili odobrenje da možemo navesti zemlju na onaj dio koji je dosta se zadimljavao, a nismo ga mogli dohvatiti sa našom tehnikom i opremom. Evo, jučer smo dobili od stožera dozvolu da od 2 sata možemo uvesti mehanizaciju, od 2 sata do 10 sati se nabacivala zemlja. Dolazimo jutros na požarište, znači prvi dan, evo, od kako je požar, da možemo normalno disati bez nekih zaštitnih maski, bez suza u očima. Evo, danas smo se dogovorili isto u suradnji s policijom da je onaj još jedan dio sporan, dio uz zapadnu ogradu, da možemo navoziti zemlju. Evo, u 7 sati smo uključili mehanizaciju, mehanizacija je do dan do sadašnjeg trenutka još uvijek navozi. Mi smo, kao i prethodnih dana, nastavili mjerenje kvalitete zraka na postajama koje smo odredili kako bi mogli kontinuirano pratiti kretanje samog prisustva, ali i koncentracije tih spojeva na području grada Osijeka, Brijesta, Antunovca i jednog šireg područja. Rezultati koje dobivamo na samim mjernim postajama u onom trenutku mjerenja su zapravo kvalitativni i preliminarni podaci koji se nakon što se uzme uzorak softverski šalju u Rijeku gdje se obrađuju svi parametri i prolaze kroz jedan sustav izračuna kako bi kroz jedan duži vremenski tijek 6. i 7. listopada došao u Nastavni zavod za javno zdravstvo, tako da smo vam napravili grafički prikaz izmjene i mijenjanja tih koncentracija na, sa svim postajama koje smo uzorkovali gdje smo imali kroz jedan duži vremenski period podatke i kada smo vizualizirali vidi se da se tijekom ovih prethodnih dana dolazi do drastičnog pada svih koncentracija spojeva koje smo uzorkovali i detektirali njihovu prisutnost u samom zraku na svim postajama na kojima odrađujemo mjerenja. E sad, koji su to spojevi? Prošavanje nastavne dane u određenim školama se vodili time koliko ima dima, dakle kako je izdimljavanje i prije svega kakva je kvaliteta zraka. Danas smo donijeli odluku da od sutra sve škole u kojima je bio proglašavan nenastavni dan kreću u školu na temelju toga što je izdimljavanje izrazito maleno i do kraja dana su rekli da će biti u potpunosti zaustavljeno, a kao što ste čuli od ravnateljice Turić prije mene, kvaliteta zraka je znatno bolja te smatramo da učenici mogu krenuti na osnovnim školama će se odvijati normalno. Također, vrtići će raditi normalno, ali nije više na snazi ni ona preporuka da roditelji ne dovode djecu u vrtiće. Razloga je nekoliko, ja bih istaknuo, dakle, stanje na požarištu je tako da je izdimljavanje svedeno na minimum i vjerujem do kraja dana da će biti u potpunosti sanirano, odnosno da ga neće ni biti. Dodatno pratimo stanje kvalitete zraka i vidimo da su koncentracije svih onih plinova u izrazitom padu, uz činjenicu da je jučer tijekom dana puhao jak sjeverac koji vjerujem da je dobrim dijelom propuhao i očistio cijeli grad, tako da smatramo da nema više ugroze i iz tog razloga, iako smo jučer preventivno odvodili nastavu, ponavljam, od sutra, dakle od utorka, nastava u svim osječkim osnovnim školama odvijat će se normalno.